Da. Šta ćemo sad čuti, Đorđe? Evo, pošto sam otpjevao Stojana. Stojan je znači, crkva u Nikšiću koju mi zovemo manastir na Petrovoj glavici. Napravljen je uz pomoć Rusa, posvećen je Svetom Vasili Ostroškom. I knjaz Nikola je poželio da najbolje crnogorskog i hercegovačkog junaka da mu bude mjesto pored oltara. S jedne strane je Stojan Kovačević, a sa druge strane to je hercegovački harambaš, a sa druge najbolji crnogorski harambaš svoga vremena, Novak Ramov Jović. Samo da se podsjetimo ko je bio Novak. Znači, njegovi su stričevi Milo i Luka, pop Milo Jović, a on je Radivoje ili Ramo, kako ga zvali, ili unuk čuvenoga Petra Jovića, čuvenoga junaka. Izvolite. Hvala. Što nije da nije Crnogorac, četiri je smakova Grakovaca, tu osveti Luku strica svoga, a navučem dolu posle toga, usred bitke i sječe krvave, tri je turske posje kao glave. Boja da se bije, njemu handla razijevao nije, Turci su se bojali Novaka, kao žive munje iz oblaka, uz teričeve uz luku linila, letio je ko da ima krila, sad bar kon što dobio knjaza, Luku da je junaštvo pokaza, kanglar mu se u muzeju drži. Ej, što je bio, pred njime kroz kapiju prođe, počast mu je zbog junaštva dao, pa je prvi u grad ušetao. Kada manastir u Nikšić podiže, svitom sa Cetinja stiže, zadužbinu svoju da posjeti, i svecu je Ostroškom posveti, na svečano otvaranje ovom, Novaka je zovnulo ponovo, i rekao pred svim glavarima, štenstvom da namjeru ima, kada umre da ga tu sahrane, a da Novak bude s jedne strane, druge Stojan Kovačević stari, da mu budu vječiti stražari. Knjaz želja ostvarena nije, u iznanstvu svijet umrije, a Novak je po knjaževoj volji vječni stražar ostvarena.